Knjiga proroka Jeremije. Glava prva. Riječi Jeremije, sina Helcina, između svećenika koji bijahu u Anatotu u zemlji Benjaminovoj. Kojemu dođe riječ gospodnja u vrijeme Jozije, sina Amonova, cara Judina, 13. godine carovanja njegova. I u vrijeme Joakima, sina Jozijina, cara Judina, do svršetka 11. godine carovanja Sedecije, sina Jozijina nad Judom, dok ne bi preseljen Jeruzalem 5. mjeseca, i dođe mi riječ gospodnja govoreći: prije nego te sazdah u utrobi, znah te, i prije nego izide iz utrobe, posvetih te, za proroka narodima postavih te. A ja rekoh: oh gospode, gospode, evo ne znam govoriti, jer sam dijete. A gospod mi reče: ne govori, dijete sam, nego idi kuda te pošljem i govori što ti god kažem. Ne boj ih se, jer sam ja s tobom da te izbavljam, govori gospod. I pruživši gospod ruku svoju, dotače se usta mojih i reče mi gospod: eto, metnuh riječi svoje u usta tvoja. Vidi, postavljam te danas nad narodima i carstvima da istrijebljuješ i obaraš i da zatireš i raskopavaš i da gradiš i da sadiš. Poslije mi dođe riječ gospodnja govoreći: šta vidiš, Jeremija? I rekoh: vidim prut, bademov. Tada mi reče gospod: dobro si vidio, jer ću nastati oko riječi svoje da je izvršim. Opet mi dođe riječ gospodnja drugom govoreći: šta vidiš? I rekoh: vidim lonac gdje vri, i prednja mu je strana prema sjeveru. Tada mi reče gospod: sa sjevera će navaliti zlo na sve stanovnike ove zemlje, jer gle, ja ću sazvati sve porodice iz sjevernih carstava, veli gospod, te će doći i svaki će metnuti svoj prijesto na vratima jeruzalemskim i oko svih zidova njegovih i oko svih gradova judinih. I izreći ću im sud svoj za svu zloču njihovu što me ostaviše i kadiše drugim bogovima i klanjaše se dijelu ruku svojih. Ti dakle opaši se i ustani i govori im sve što ću ti zapovjediti. Ne boj ih se, da te ne bih satro pred njima. Jer evo, ja te postavljam danas kao tvrd grad i kao stup gvozden i kao zidove mjedene svoj ovoj zemlji, carevima Judinim i knezovima njegovim i svećenicima njegovim i narodu zemaljskom. Oni će udarati na te, ali te neće nadvladati, jer sam ja s tobom, veli gospod, da te izbavljam.